Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je akademik Josip Pečarić. Gospodine Pečarić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas naš. Evo, nedavno je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti se probudila, izgleda, nakon dugogodišnjeg sna i napisala jedan dokument koji onako potpunosti iskače iz svega onoga što je do sada akademija radila, a koji se onako sa jednom nevjerojatnom točnošću podudara sa hrvatskom stvarnošću. Taj dokument su nazvali prilozi za zaštitu hrvatskih nacionalnih interesa prilikom pregovora Republike Hrvatske s Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom i Srbijom u pogledu njihova ulaska u Evropsku uniju. Neki bi rekli to je hrvatski memorandum. Ali zaista po strukturi dokumenta ima neke, nije toliko opširan kao recimo onaj prvi srpski memorandum, ali ima neke sličnosti. Pa, evo, kad ste čitali taj dokument, nešto ste malo bili pitani oko toga, jeste li bili iznenađeni kad ste pročitali dokument? Jesam, kad sam cijeli dokument pročitao, stvarno sam se iznenadio pozitivno, u pozitivnom smislu, jer doista ni ja nisam očekivao da će biti sveobuhvatan zapravo dokument o hrvatskoj stvarnosti. Dokument koji zapravo nije upućen samo ovima kojima je namijenjen, nego i hrvatskim vlastima. Jer da hrvatska vlast radi ono što treba, onda je takav dokument vjerojatno ne bi trebao ni biti napisan. Mene su kontaktirali samo u onom prvom dijelu oko Crne Gore, kad je bilo pitanje Hrvata u Boki Kotorskoj i interesi Hrvata u Boki Kotorskoj, tako da zbog toga ja sam se koncentrirao na taj dio, kontaktirao sam sa našim Hrvatima u Boki Kotorskoj i pomogao sam u formulaciji tog dijela. I na to nisam znao da će biti takav kakav jeste. Kasnije nisam se ni interesirao, vjerujući da će biti koji ranije, kao što ste vi svi iznenađeni, tako sam na kraju i ja bio iznenađen pozitivno sa tim dokumentom, jer doista je, naravno, uvijek se može još ima, nije akademija, nije u poziciji da uvijek kaže do kraja sve, ali je dosta dobro neke stvari formulirao. Mi smo poslali službeni dopis akademiji na ured predsjednika Najharta da nam pošalju nekoga ko bi o tome pričao, ali su evo ljubazno se zahvalili na pozivu i rekli da ne bi htjeli ništa više od onoga što je do sad izišlo komentirati. Pa evo, koliko nam možete objasniti sa poziciju u kojoj se nalazite, kako je uopće došlo do izrade takvog dokumenta? Što mislite? Baš dojam recimo, ne? Ma da nisi, ja bih, da znam, onda ne bih bio iznenađen sa činjenicom kad se pojavi ovakav dokument. Ali zapravo ne čudi me da je ovaj sastav uprave akademije to pokrenuli, jer znam, ja sam na neki način uvijek bio nekakva crna ovca u akademiji. A od ove uprave to nikad nisam tako doživljavao. Čak i ako nisam bio za njih, zato što sam računao da su oni kao izbor onog prethodnog sastava uprave akademije, koje mene prozivaju u saboru, ako znate, i nisu baš bili blagonakleni prema meni. I onda sam ja više vjerovao nekoj drugoj garnituri koja nije od današnjeg savjetnika premijera koji je bio prije predsjednik akademije, koji je bio na čelu one komisije koju ja zovem za legalizaciju zvijezde petokrake ili zabranu za dom spremni, i tako. Međutim, iskustva koje sam imao sa članovima predsjedništva, od predsjednika, pogotovo i sa zamjenikom koji je kardiolog poznati naše, znao sam da su oni hrvatska opcija u Hrvatskoj akademiji. Od svog osnutka, pa gotovo cijelo razdoblje, Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti se zvala Jugoslavenska akademija znanosti i umjetnosti, negdje do početka 90-ih, ne pamtim točno, onda je promijenila ime u Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti. Međutim, malo se nekako, pa barem možda unutra su stvari drugačije, ali ovako izvana kad se promatra,
čini izgledala kao da jedino što se promijenilo, se promijenio taj naziv. Sad, jesu li oni to Jugoslavenstvo, ili možda su više bili nekako neutralni ili nezainteresirani. Takav je dojam, evo meni, promatrajući to izvana. Ovo je sada, čini mi se, prvi puta da Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti živi su, znate ono, nomen est omen, ne? Dakle, da živi svoj naziv, da je prvi puta zaista, barem evo po tom vanjskom dojmu, možda griješim, da je učinila takav jedan iskorak. Je li to ono, kako se kaže, jedan incident, jedna ovako, nešto što je izvan, jedan pojedinačni usamljeni događaj, dokument, ili to možda zaista se radi o nekakvom zaokretu unutar akademije, što mislim? Pa ja mislim da nije incident, je upravo ta činjenica da nisam ja previše konzultiran. Oni doista dobivaju od mene tekstove moje koje ja šaljem na puno adresa, tako da oni prate što ja radim, oni znaju što ja mislim, ali ipak mene konzultirali oko tih stvari, o svim tih stvarima koje imate u tom dokumentu sam ja pisao. I mnoge od tih stvari ja mogu potpisati. Sa nekima bi bio mnogo oštriji u svojim izričima. Tako, ali uvijek računam ja uvijek da akademija, kad nastupa kao akademija, ona mora paziti do koje razine. Nije ona Srpska akademija koja može ići do kraja i onda je slušaju svi njihovi političari. Naši političari nisu takvi, nažalost ne slušaju. Jednom je moj kolega akademik Jeličić, veliki prijatelj, napisao da je problem hrvatskih političara što ne čitaju. Pa onda i vjerojatno i ne slušaju kad akademija piše. Da. Dokument je dobio relativno malu pozornost hrvatskih medija. Nešto su ga tamo u nekim ultraradikalno ljevičarskim medijima, onako na margini javnosti, vrlo žestoko napali, nazivajući nekakvim proustaškim, ovakim, onakim. Naravno, u ovim srpskim novostima su se na to referirali pa su napali. Ali, s druge strane, dokument dobio jako veliku pozornost u srpskim medijima i nazvan je dokument mržnje. HAZU je izišla s dokumentom mržnje i sada se tu analizira. Ne? Što mislite, hoće li temeljem takvog jednog žestokog napada sa našeg susjedstva uslijediti nekakav pritisak na akademiju od strane hrvatskih uplašenih vlasti, da čim netko, jer čim dođe takav neka kritika sa istoka, odmah se vrši korekcija izjava, stavova ljudi oko Plenkovićeve vlade. Mislim, to je bila tradicija uopće kod hrvatskih političara, da kad ih pritisneš, onda oni počnu popuštati. Mislim da tu još uvijek ima i da je to već počelo na neki način. Recimo, najkrupniji i najveći napadi su zbog Jasenovca. I danas je situacija oko tog Jasenovca da taj dokument dopušta mogućnost pritisaka. Naime, ono što je razbjesnilo mnogi u Hrvatskoj i u Srbiji pogotovo, je to što se spominje jasenovački mit. Da, oni su, u dokumentu piše jasenovački mit. Ali i to je stalo. Znači, sad ti možeš tumačiti to jasenovački mit na razne načine. To je više nego što je bilo. Upozoravaš jedne i druge da to što su Srbi govorili i što rade, i ne samo Srbi nego mnogi u Hrvatskoj, da je to mit, da iza toga stoji srpska laž. I lažu oni koji tako nešto sprovode. Ali ja sam odmah upozorio, čim sam pročitao taj dokument i kad sam govorio o tom Jasenovcu, ja sam napisao članak da postoje dva srpska mita kad se govori o Jasenovcu. Naime, postoje dvije brojke Jasenovca koji se stalno eksponiraju i dva prikaza Jasenovca. Jedan je kao formalno kao srpski, a drugi je kao hrvatski. Naime, Srbi će govoriti o 700 milijuna žrtava. I oni to uporno žele. Međutim, šta Srbi plaćaju? Stvarno. Znači, šta Hrvati? Hrvatski političari i srpski. Hrvatski političari plaćaju memorialni centar u Jasenovcu. Isto tu stvar rade Srbi sa njihovim muzejom genocida, koji se bave samo Jasenovcem. Jedni i drugi imaju potpuno ista stvarnost. Znači, pogledajte koliko tvrdi u Beogradu u tom muzeju i koliko u Zagrebu, odnosno u Jasenovcu, njihov memorijalni centar, tvrdi da je bilo žrtava Jasenovca. Bilo je po jednim i drugim 85 tisuća. Jedne plaćaju Srbi, drugo plaćaju Hrvati.
Šta mislite da su Srbi glupi, pa će oni plaćati nekoga ko radi preko njihov, protiv njihovih interesa? Pa će plaćati ono što tvrde ovi u Hrvatskoj? Ili obrnuto, Hrvati koji su bili ono, takvi kako ste ih vi opisali do sada i Hrvatska akademija, zapravo takvi su i hrvatska vlast, oni rade ono što odgovara Srbi. Ali da vam kažem, znate šta stoji za te tvrdnje tog mita? Nešto je najbolje opisao Slavko Gonštajn. On je negdje u Globusu 2002. rekao da ta brojka je strahotna, jer to znači da je dnevno u Jasenovcu ubijano 70 ljudi. Svaki dan u prosjeku 70 ljudi. Znači ako jedan dan nije ubijeno 70, onda je sutra dan 140. Da se malo našalimo sa matematikom. Iako matematičar vada mogu se s tim našaliti. Prema tome, zamislite, 70 ljudi svaki dnevno je ubijano tamo. To je, ne treba ti ništa više od toga nego je dovoljno to znati da bi smo konstatirali da je hrvatski narod genocidan narod. Kad može nekoliko godina dnevno se ubijati u prosjeku 70 ljudi na jednom mjestu, a da ne spominjemo onim drugim jamama i svim slušnim što oni tvrde, znate, jame u kojem se tvrde da ima 40.000 ubijenih ljudi, a onda se spuste ovi ljudi, stručnjaci za to, i nađe jedan kostur i to je neki životinski kostur, nije na čovjeka tamo. A oni tamo komemoriraju svake godine i tako. Ta srpska laž je očito upravo u tome. Znači, ovo 700.000. To je oni to ulažu u tu brojku da bi osigurali da Hrvati se imaju da budu, a mi smo vi smanjili 10 puta, pa smo doveli na ovo 70 dnevno svaki dan. I onda su Srbi zadovoljni, sretni, kao Hrvati izborili za svoje, a njihova istina će biti u svijetu. I tu istinu svi propagiraju danas. Ja sam, kad sam napisao srpski mit o Jasenovcu, to je bilo 98. godine, i imao sam tada duel sa njihovim direktorom tog muzeja, Bulajićem, na Radio Slobodna Europa. I ja sam ga nagradio, mislim, on je, mi smo to snimali, ja sam to je snimao i uvijek je za sudjelovanje u toj emisiji bio da mi snime na kazeti cijelo i da mi daju cijeli snimak, cijelog razgovora. Ja sam znao da će me ovi kratiti, da znam, da ja imam dokument šta je. I to sam se namučio dok sam dobio, na kraju se jesam i kad sam bio u Australiji, to su naši ljudi slušali u Australiji. I onda su oni pokrenuli veliku akciju da se, da se napravi prijevod mojih knjiga na engleskom jeziku. Naime, u međuvremenu je taj Bulajić, kad je bio poražen u tom razgovoru, on je napisao drugu knjigu, odgovor na, u povodom tog mog razgovora sa njim, u kojem je u toj knjizi se spominje ideologija genocida Koen Pečarić. Znate ko je Koen, onaj židov-američki koji je napisao srpski tajni rat knjige i govori u toj knjizi o, da su dvije najantisrpskije knjige u povijesti, Koenova i moja. Da. Dobro, ajmo... Ali samo da vam kažem ovo, da, ono zašto sam to pričao. Kad je prevedena na engleski ta knjiga, ja sam to poslao svim veleposlanicima u Hrvatskoj i pozvao me je stručnjak za holokaust iz američkog veleposlanstva na ručak, mi smo razgovarali. I onda je on mene tada pitao, dobro, ovo je glupa ta, svi znaju da ta brojka od 700.000 je izmišljenja, ali zašto vi ne priznate ovu brojku od tada je bila 70.000, nije bila. A ja sam im rekao, mi nećemo priznati ništa što nije istina. Mora se ustanoviti istina i onda priznati što je istina. I to se sve do danas današnje radi to. Ajmo se vratiti na dokument. Dakle, ovo što ste sad spomenuli se nalazi u dijelu, dakle, dokument je podijeljen na dijelove koje se odnose na Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu i Srbiju. Dakle, taj dio se odnosi, nalazi u tom dijelu koji se odnosi na Srbiju i tu otprilike kaže prestati s poticanjem neprijateljstava prema Hrvatskoj, progonom hrvatskih državljama uz odricanje od velikosrpske propagande. Znači, tu napominje Bunjevce, jezik, jasenovački mit i odnos prema Blaženom Alojziju Stepincu. Znači, akademija traži prestati s poticanjem neprijateljstava prema Hrvatskoj, znači, akademija smatra da se u Srbiji potiče neprijateljstvo prema Hrvatskoj, progon hrvatskih državljana i da se unutar velikosrpske propagande negira jezik, pitanje bunjevaca, znači negira hrvatski jezik kao zaseban jezik, pitanje bunjevaca,
propagira se taj jasenovački mit, što god mit u tom smislu znači, odnos prema blaženom Alojziju Stepincu. E sad, vi ste govorili kako je po toj brojci koju je onda i Slavko Goštanj preračunavao, bi ispalo da je 70 ljudi dnevno, to su stravične brojke. Međutim, najnovija istraživanja neovisnih istraživača okupljenih oko društva Trostruki logor Jasenovac, a koja se temelji isključivo na dokumentima iz dostupnih arhiva, upućuju da tamo zapravo je bila situacija sasvim drugačija. Ne znam, možete nešto o tome reći? Pa da, upravo to sam, cijela priča je počela od toga da u tom startu kažem kako je američki stručnjak za holokaust je tada, to je bilo 2002. godine, meni tvrdio da ovaj je besmisleni o kojem govorimo, koji se kao danas smatra kao da je srpski mit. Zapravo ja kažem da je pravi srpski mit, ja ovaj koji se misli da je hrvatski, ovo što vi govorite. Jer su puno istraživati, recimo imate predsjednik našeg društva, znači to su je Vukić bio u Beogradu, pa ih je onaj sa Šešeljom, ako se sjećate, bio i kod vas, on je dokumentira, on istražuje. Kako da razumijeti da hrvatska državna politika ne želi čak niti uzesti u nekakav postupak razmatranja, recenzije tih zanimljivih novih istraživanja, dakle tih istraživača okupljeni oko Trostrugog logora Jasenovac, pa da evo, da se jednostavno rasvijetli to što se događalo vezano uz logor Jasenovac. Zašto to hrvatska vlast, nijedna evo od 90. godina, ne želi se s time uhvatiti u koštac? Pa ja ne bih rekao 90. ali od 2000. sigurno. Jer u 90. godinama je bio rat. Znači, predsjednik Tuđman je bio u vrijeme rata, ti si imao, morao si i mnogo drukčije se postaviti da bi osigurao pobjedu. Dobro, ali nije se ništa na tu temu. Ajde, onda idemo nakon 2000. Ali dobro, ali tu temu i onda imate situaciju tada, u to vrijeme da je bilo, su veliki pritisci. Dobro, ajmo nakon 2000. Zašto se nakon 2000? Nakon 2000. godine, ja mislim da je ključni moment za razumijevanje te situacije, ja se opet vraćam na početak. Znači, svi znamo da je svjetski moćnici su pomagali Srbiji i oni su je zapravo, oni koji su je na neki način gurnuli u rat protiv Hrvatske i dali su im 15 dana da riješe problem Hrvata i da ostane Jugoslavija koju su oni stvorili. Hrvatski branitelji na čelu sa našim velikim hrvatskim predsjednikom Franjom Tuđmanom su ih pobjedili. Oni su njih pobjedili. Sad jedna mala državica pobjedi svjetske moćnike. Znate, to neko koji je pun sebe, koji je bahat, kad je moćan, koji vlada svijetom, on ti to neće oprostiti. I to se pokazalo na sprovodu predsjednika Tuđmana. Nikomu od njih nije došlo na sprovod. Da. I onda, poslije toga su došli na čelu hrvatski političari, koji su počeli od HDZ-a, koji su svi znali, oni su isprepadani tim činjenicom da su ovi protiv Tuđmana svašta radili, oni nisu bili moćni, oni su jadnici i oni su morali slušati gazde. I kad ono što gazde kaže, ja meni je danas smiješno kad neko kaže Plenković može smijeniti Pupovca, hoće. Mislim, a ko da je Pupovac zbog toga što je Pupovac to? Pupovac je to zato što ovaj svjetske gazde to hoće. A smije li Pupovac smijeniti, uraditi nešto što svjetske gazde ne daje? U tome je problem. Cijeli problem u tome. A tko su svjetski gazde? Pa ko nema, sad mi govorimo o dubokoj državi u Hrvatskoj, a imamo u svijetu počev od Soroša i sve, komitet 300 i sad ćemo ispasti da smo mi tu na teoriji zavjere. Ja uvijek govorim da ne postoji teorija zavjere, postoji teorija logike. A logika mi govori da sam siguran da grupa ljudi koji drži 90% svjetske bogatstva će učiniti sve što je u njezinoj moći da osiguraju da to bogatstvo i dalje ostane u njihovim rukama. I to je čista logika, to nema veze sa teorijom zavjere, oni su nazvali to teorijom zavjere da bi mogli raditi to što rade. Dobro, ali zašto, zašto se onda hrvatski političari, evo već 22 godine, nitko od njih ne usudi primiti evo te ljude iz Trostrugog logora. Ja sam pa kažu, ajde, dajte da počnemo razgovarati, ne moramo sad mi odmah promijeniti mišljenje, nego ajde, dajte, pokažite, pozovite onda ljude koji tvrde drugačije, pa idemo malo argumente sučeliti, pa da vidimo gdje je istina. Evo, zašto se, dakle, svi oni znaju,
Zato sam govorio američkog stručnjaka za holokaust, koji je 2002. u razgovoru sa mnom, čak sam ugostil, bio sam pozvan na ručak, da bismo razgovarali o tome, i on je znao da je ovo smiješno što govori o 700.000. Ali od tada do danas znalo se kako je prošao Bulajić u razgovoru sa mnom kad je zastupao slične teze, čak nije ni tako strogo, pa je kako je prošao sa mnom u tom razgovoru. O meni se nije smjelo ni ja reći više u Hrvatskoj, a ovoga su zvali da bude svjedok na suđenjima i ovako stručnjaka za nešto. Jer to ima, recimo, u toj brojci koja je službena danas, koju prihvaća i službena hrvatska državna politika, ima jako puno nelogičnosti. Ne? Pa jedna matematički oborena sa člankom Kojić i recimo Banić i Kojić su više od stotinu radova objavili u kojem su analizirali njihove popise, taj popis izanicnosa i smijavaju, iz dana u dan ih ismijavaju. I onda kad je došao reizbor tog predsjednika koji imate za spomen park Jasenovac, njegov reizbor je bio, javili su mu se ljudi koji imaju suprotno mišljenje, koji se pozivaju na istinu, počev od našeg Vukića do Jurčevića, od doktora Jurčevića. Oni nisu izabrani. Ovaj čovjek koji zagovara da i traži svaki dan nalazi neke nove žrtve i svaki dan Kojići, Vanić mi nađu kompićima i pronađu i pokažu da su to izmišljene žrtve. Ali osim tih, ima još nekoliko. Ima ih i više, kako neka, ima i drugih. Osim tog, ta dva mlada matematičara koji su to, i njihov profesor, koji mentor recimo, koji su to dakle, na brojkama pokazali one nelogične krivulje, dakle. Vukić iz dana u dan. Ima tu još, recimo, situacija je kad se pogleda popis stanovništva iz 1931. godine, pa se vidi koliko je bilo Hrvata i Srba, odnosno katolika, pravoslavaca, jer je takav bio popis iz 1931. pa se to usporedi sa popisom 1948. i 1951. Vidi se da je broj Hrvata u tih 20 godina se smanjio za otprilike 700-800 tisuća. A Srba se poveća. A broj Srba se poveća. Dakle, onda po nekoj logici stvari postavlja se pitanje kako je to moguće ako su tamo neke, se događale neke masovne likvidacije. Recimo, kako to da taj argument, to je ne ono što ste nikakav vi rekli, teorija logike. Ne? Mislim, kako možete tražiti bilo koji argument i bilo koju logiku u situaciju kad morate dokazati nešto za što ste sami svjesni da je laž. Znači, oni su svjesni toga da su ovo laži. Ja čak se volim našaliti reći da kad ja dokazujem i kad mi dokazujemo koliko su ovi kvazi povjesničari u Hrvatskoj, odnosno istoričari, da i tako bolje pravilno nazovemo, kad oni radi i moraju govoriti, vjerojatno i oni znaju da su gluposti to što pričaju, i znaju da ćemo se mi ismijati, oni su valjda dodatno plaćeni zbog patnji. Jer stvarno nije lako biti sveučilišni profesor i znaš da pričaš gluposti i onda ti se kumice na tržnici se smiju i rugaju se kakva je to budala od sveučilišnog profesora koji izmišljaju tamo šta nisu izmišljali, drobilice. To sam baš htio reći, postoji naravno ta jedna zadnja egzaktna metoda da se jednostavno uzme lopata i iskopa se. Ne? Bilo je dva iskopavanja su vršena tamo 60. i 80. početkom 80. ali čini se da ono što su i tadašnji istraživači pronašli ih je iznenadilo, jer nešto su mediji to malo sramežljivo prenosili, jer su ostaci ljudski koje su pronašli u sebe imali ornamentiku vojske nezavisne države Hrvatske, pa je to zapravo potvrdilo tezu ljudi iz trostrukog logora Jasenovac, da je Jasenovac radio i nakon 45. skroz do 52. treće, tako nešto, ne? Gdje su zapravo pogubljeni, zarobljeni hrvatski vojnici nakon križnog puta. Ne? I tu se onda pojavljuje vaš kolega Golštajn, koji u jednoj emisiji na Hrvatskoj televiziji izjavio kako nije moguće pronaći ostatke, jer su ili ih je rijeka tamo na nasipu otopila, ili su vlasti NDH u ožujku 45. iz Njemačke dopremili drobilicu kostiju, pa su onda ustaše brže bolje sve to iskopavale i drobile s tom drobilicom kako bi sakrili tragove. Pa, kažem, ja mislim da u Hrvatskoj sada profesora Golštajna svi zovu i odrobilica.
Njemu se svaki običan čovjek ruga zbog takvih gluposti. I zato ja kažem to, on ima strašno užasne patnje, vjerojatno zbog toga što mora raditi takve stvari. Ali pazite, uzmite, ja sam svojevremeno gledao njegovu knjigu Holokaust u Zagrebu. Čitao sam i sam čuo da sam, mene je tamo stavio, isto su oni tata, njegov ovaj, među ovim imeno poglavlje revizionistima i najveći revizionist je doktor Franjo Tuđman, akademik Franjo Tuđman, a po prostoru su meni dali, stavili na drugo mjesto zbog ovih mojih knjiga koji su bili. Ali kažemo, to vam je nevjerojatno. Može li ovaj dokument sa ovakvim prijedlozima, ne, da se prestane, da se utječe na Srbiju, da prestane s poticanjem neprijateljstava, ali da se provuče ove stvari uz ostalo odnos prema Alojziju Stepincu i taj jasni način, može li to utjecati na aktualnu hrvatsku državnu političku vlast da sukladno tim prijedlozima, kaže, evo, naši znanstvenici su nama predložili da krenemo tim pravcem, dakle imaju nekakvu argumentaciju, na nešto se mogu pozvati. Što mislite, hoće li ovaj dokument doživjeti nekakvu pozitivnu reakciju od hrvatske državne vlasti? Mislim, teško je to, s obzirom na ono što sam rekao, oni mogu mene demantirati i to odmah uraditi što vi kažete i dokazati da ja nisam u pravu kad kažem da oni moraju slušati gazdu u svijetu koji im diktiraju to i to. I bilo bi najnormalnije da to urade tako, jer imaju iza sebe Hrvatsku akademiju, a nauka koja sad to tvrdi, i to je ono što sam na početku rekao, da taj dokument je za mene najviše upućen prema hrvatskim vlastima. Upravo za ovo što ste vi rekli. Sad se hrvatska vlast je na tome da se mora pokazati i ja mislim da je Milanović već na neki način je počeo na tu temu, on je se pozvao na taj dokument, upozorio i rekao da on nije tako oštar kao što u akademiji, jer on je pragmatičan, što ima u smisla da političari i znanstvenici ne mogu jednako gledati. Znanstvenik mora govoriti istinu, a političar je, on pravi kompromise sa svim i svačim. Dalje u dokumentu se kaže aktualizirati potrebu poštivanja preuzetih obaveza iz potpisanih sporazuma i dogovora o recipročnoj zaštiti prava hrvatske manjine. Ne, dakle, 2005. smo potpisali sa Srbijom ugovor temeljem kojega Pupovac i njegova ekipa imaju 3 zajamčena zastupnička mjesta. Ista se stvar trebala dogoditi Žigmanovi, recimo, i njegove ekipi u Srbiji, pa da i oni imaju tamo 4-5 proporcionalno veći broj. Srpska skupština ima gotovo 2 puta više poslanika nego Hrvatski sabor. Ne? Znači, trebali su tamo imati 4-5 zastupničkih mjesta Hrvati u Srbiji. Ne? To se ne događa. Srpska premijerka Brnabić je rekla da njima to ne treba, da su prava manjina kod njih rešena. Neki dan je, evo, napala čak Hrvatsku da smo etnički najčišća zemlja, iako imamo u postotku isti broj nacionalnih manjina kao i oni, dakle sad ne znam o čemu i o kome je to pričala dotična gospođa, ali evo, dakle, to je još jedan poticaj da se od hrvatskih državnih vlasti zatraži, ali gospodo, poštujte sporazum koji smo potpisali, a s druge strane onda kaže hrvatska vlast, dobro, ako vi nećete poštivati sporazum, nećemo ni mi. Zar ne bi to bila neka logika, zdrava logika? Ili da se mi našalimo i da tražimo da Hrvati u Srbiji imaju ista prava kao Srbi u Hrvatskoj. A to znači, ako ćemo na stvarnu, realnu situaciju u Hrvatskoj, da Žigmanov tamo bude na poziciji Pupovca, pa kaže Žigmanov nešto traži ideološki u Srbiji, da se to poštuje kao što hrvatska vlast, sve što Pupovac ideološki traži, isto poštuje. Pa da, evo, Aleksandar Vučić je 31. svibnja, kada je polagao zakletvu u Skupštini u Beogradu, rekao kako srpska vlada je inkluzivna prema manjinama, i kako uključuje samo one manjine koje žele dobro Srbiji i koje su to oduvijek željele dobro Srbiji. Ne? Dakle, samo s tim manjinama srpska vlada u Srbiji surađuje inkluzivno i da uključuje. Ne? Pa zar ne bi onda Hrvatska trebala, evo ovo što ste vi rekli, pa evo idemo i mi primijeniti vaš recept, dakle ovo što je kod nas zapravo, je pokazalo se nakaradno, jer zapravo zajamčeni zastupnici, njih 8, odlučuju, i pošto je stvarno izjednačen, 50-50% je negde lijeva i desna opcija, te dvije frakcije u Saboru su nekako izjednačene, i zapravo jezičas na vazi su uvijek ti pripadnici nacionalnih manjina, a koji zapravo nisu birani demokratskim putem, nego zakonskom odlukom. I to je nakaradni sustav. Zar ne bi Hrvatska trebala kopirati ono što radi Srbija, na isti način se ponijeti, dakle, riješiti problem nacionalnih manjina kako je to Srbija
lijepo riješila. Ja mislim čak i više bi trebala raditi nego Srbija i više inzistirati na tome, ali da se upravo doslovno sprovodi to što tu piše, a to znači da oni Srbi u Hrvatskoj koji se borili za Hrvatsku, koji su pokazali da im je, da i svojim djelovanjem u ratu, kad im je najgore bilo, njima je bilo najteže da se bore za Hrvatsku, kad ih je njihovi braća, možda nekad i rođeni ili neki, su vršili agresiju na Hrvatskoj, pa su pokazali da su za Hrvatsku. I sad su ti, takvi ljudi prema kojima ti imaš moralnu obavezu kao čovjek da im daš, da oni budu ti Srbi u Hrvatskoj koji zastupaju srpsku nacionalnu manjinu, ti daješ onima suprotima koji su zastupali interes onih agresora. Tako da kod nas bi upravo to trebalo biti doslovno i da Srbi zapravo to kopiraju od nas. Ja bi tu baš napravio isto koji predsjednik Vučić, ja ne bi tu spominjao nikoga. Evo on je lijepo rekao, samo one koji žele dobro Srbiji i koji su uvijek bili u Srbiji i pomagali. Tako je rečenica. To je tako, ali je činjenica da u Hrvatskoj mi imamo, znamo koji su ljudi koji žele, koji se borali, koji su, borili su se, neki su dali svoje živote, ranjavani su, prošli logore, mučenja su prošli. I mi takvima ne dajemo. A ne samo da znamo da žele. Dalje kaže dokument Hanzo, potreba definiranja položaja Srpske pravoslavne crkve u Republici Hrvatskoj, pravoslavne su crkve državne crkve, pa položaj Srpske pravoslavne crkve ne može biti jednak u Srbiji i u Hrvatskoj. Djelovanje u Hrvatskoj recipročno razini, kako je to omogućeno Hrvatskoj manjini na području Srbije, kaže, i u Hrvatskoj se mora izbjegavati političko djelovanje SPC-a. Znači, akademija dovodi u pitanje ovakav način postojanja SPC-a, dakle njeno legalno djelovanje kao Srpske pravoslavne crkve, kao pravoslavne crkve jedne druge države, ne, i svakako traži da se izbjegne političko djelovanje SPC-a. E sad, to su dvije, znači prije forma, ne, dakle forma je upitna, i sadržaj. Ne. Da, tu je stvarno diplomatski akademija sve rekla, a da nije ništa uradila što izvire iz onoga što je normalno, jel tako? Znači, vrlo diplomatski, ali je sve rečeno. Rečeno je činjenica da Srpska pravoslavna crkva ne može biti Srpska crkva, i to je, ja mislim, i kod vas više puta i pisao je i arhijepiskop Aleksandar. Je o tome isto govorio, pokazao da oni ne mogu, da su Srpske crkve, kao što tu piše, one su vezane za države, ne za narode. Prema tome, ako postoji Srpska pravoslavna crkva Hrvatska, ovo je Srbija. Ne možemo mi govoriti da je ovo Hrvatska, kad hrvatska vlast priznaje da je Srbija, jer priznaje Srpsku pravoslavnu crkvu. I što je najgore, general Prkačin je dokazao da je ta vlast sklopila ugovore sa nepostojećim organizacijama, ta crkva nije ni registrirana u Hrvatskoj uopće. Znači, oni dalje se ponašaju kao crkva koja djeluje na teritoriju Jugoslavije i hrvatska vlast to priznaje. Hrvatska vlast još uvijek u tim, kad je Srbija u pitanju, kad je Srpska pravoslavna crkva bila i mnoge druge stvari, ona ne priznaje da je to Hrvatska. Pa do momenta kad Srbi traže da se ukloni legalizirani grb HOS-a na kojem piše za dom spremni koji je legaliziran ova vlast, i kad ga uklone zato što vi traže. Oni isto pokazuju da ne poštuju državu koju jeste. Vlast Hrvatska je uklonila. Nije važno koju je traži. Ako si je ti uklonio, ti si taj koji nekome pokazuješ da ne poštuješ državu na čijem si čelu. Da, zašto je to poltronstvo hrvatske vlasti? Jesu li to neke tajne veze? Da malo čitate Matoša. Na što aludirate? Što? Pa sve što je on o tome pisao je bilo... Samo malo se pomakne tamo. Sve što je on pisao je bilo na tu temu od onog štrika koliko imamo, koliko treba, nema dovoljno juda u Hrvatskoj. A je li to stvar hrvatskog mentaliteta, taj kmetovski neki... Pa činjenica je da mi nismo imali državu jako puno. Znate, tako da mi smo u onom povoju, čak uzmite Bibliju, pa kako je bilo, koliko su Židovi trebali ići kroz pustinju? 40 godina, mislite da je u tome stvar. A koliko smo mi od države sad, kad smo je stvorili? Znači, mislite da nam fali još 10 godina? Ne znamo da nam to fali. Što znači pustinja? Izoliran od svijeta. 40 godina sam sa sobom da bi se osvijestio, da bi došao k sebi.
A mi smo izloženi. Da bi izumro onaj naraštaj koji je stasao kao robovi u Egiptu. Da, i onaka i posle tih 40 godina su morali pobiti neke koji su... Mislite onda da će kada u Hrvatskoj dođe do smjene generacija, kada ljudi koji su stasali u Jugoslaviji u onom nekakvom... Ali vidite da djeca znaju biti gore. Imate sada djeca tih nisu ništa drugačije, zato što nema te izolacije od djelovanja izvani. I to je ovo što se akademija sad počinje, da je to akademija radila u ono vrijeme kad sam ja pisao Srpski mit u Jasenovcu i dalje. I Jurčević iste godine, mislim, 1998. je ona je magistrirao na Jasenovcu, Jasenovački mit je baš mu se zvala knjiga, i on je tada magistrirao, isto je počeo te stvari raditi tako. A akademija je, ja sam nedavno, baš kad sam govorio, bila je 100. obljetnica rođenja predsjednika Tuđmana, i onda sam baš govorio o odnosu HAZU i predsjednika. I to. U dokumentu se još osvrće HAZU na arhive, povratak arhiva NDH i na Hrvatskog izvrema, Hrvatskog proljeća, da se prestane svojatati hrvatska kulturna književna baština i da se prizna agresija na Hrvatsku i da se, pazite ovo, počne zatraži plaćanje ratne odštete, vraćeno kulturno blago i tako dalje. U smislu moralne i ekonomske isprike Hrvatima za počinjena zla. Eto, to su oni jaki dijelovi dokumenta koji su sigurno otklon od hrvatske vlasti i koji je više upućen na hrvatskim vlastima koja to ne radi, koja je to morala raditi. To je ono zašto ja insistiram da je taj dokument vrlo značajan, znači zbog nas samih i zbog hrvatske vlasti, jer on postoji, oni se moraju. I to je ono zašto je Milanović odmah rekao, ja nisam to mogu, znanstvenici, ja ne mogu, ja sam političar i tako u tom smislu. Ali što se tiče recimo ovoga za... Ja sam davno napisao i pisao sam o dva velika srpska kompleksa. Znate koji su njihovi najveći kompleksi po meni? Jedan je more, a drugo je hrvatska kulturna baština. Prema tome, tu je spominjen se baš hrvatska kulturna baština, Dubrovnik. Jedno sam napisao da su, kako sam ja iz Boke Kotorske, onda znate onu priču da je 60% spomeničnog blaga Crne Gore je hrvatsko. Zbog toga malo Hrvata kojih ima u Boki, 1% je u cijeloj Crnoj Gori, a više od 50% je kulturne baštine njihove. Je ta. A zamislite dobivanje Dubrovnika koliko bi srpska kulturna baština porasla. Zato oni stalno osvojataju Dubrovnik. Zato stalno književnost, ovdje se spominje valjda književnost, ali oni sve žele, oni sve svojataju da je od Dubrovnika da je to njihovo, jer to je taj veliki njihov kompleks, hrvatska kultura i Hrvatsko more. Hrvatsko more, to je kompleks mnogih. Dobro. Sad ćemo pogledati jedan satirički komentar našeg kolege Domagoja Pintarića u njegovom starom formatu Dnevni šovinist, gdje se u nekoliko kratkih rečenica osvrnuo upravo na ovo čemu smo sada razgovarali, pa predlažem na programu. Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, odnosno HAZU, probudila se iz 100-godišnjeg sna, nešto kao Trnoružica, i odmah su izdali svoj memorandum. Memorandum HAZU 1, pretpostavljam. Zove se nešto kao prilog o zaštiti hrvatskih nacionalnih interesa u pregovorima s Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom, Srbijom, ne znam i ostalima, prilikom njihovog ulaska u Europsku uniju. I odmah je uslijedila paljba s Bliskog istoka, javila se konkurencija iz Srpske akademije, odnosno SANU, jer valjda može biti samo jedan memorandum, i to naš, poručili su iz SANU, i sad... To je ista ona SANU koja je 80-ih napravila memorandum o stvaranju Velike Srbije. I sad je nevjerojatno baš čudno, ta SANU je odlučila prozvati hrvatsku HAZU, odnosno hrvatske kolege, za primitivne tonove mržnje. Ne, šalim se stvarno, SANU je prozvala HAZU za primitivne tonove mržnje, jer je HAZU u jednom dijelu naveo jasenovački mit, pojam jasenovački mit, a za SANU to nije mit.
Jer mit je neutemeljeno vjerovanje, suprotstavljeno znanosti, izmišljena priča koja se priča s preuveličavanjem. A svi znamo da priča o Jasenovcu to nije. I čuli smo sa 100 strana da je u Jasenovcu ubijeno 2 miliona ljudi, 1 800 700 600 500 tisuća, 2 milije, ili 80 tisuća koliko piše na spomen području, a možda čak i 400 koliko kažu neovisni istraživači koji su proučavali arhive. Dakle, Jasenovac nije mit. Jasenovac je činjenica, samo ne znamo koja. I sad, ta mržnja kod HAZU se očituje u tome što HAZU traži od Srbije da Srbija prizna agresiju na Hrvatsku koju je počinila 90-ih. To je sve jasno, nema se šta priči. Ta mržnja je vidljiva i u drugim stvarima, recimo HAZU traži od Srbije da otkriju mjesta na kojima su ubijeni i nestali Hrvati, traži povrat arhiva iz Vukovarske bolnice koju su u Srbiji okupirali nakon pada Vukovara, sve jasno, traže povrat arhiva iz NDH, iz križnih puteva na kojima su ubijene 100.000 Hrvata, ali sve jasno, znači mržnja je svaki put kad Hrvatska nešto traži od Srbije. Ali mržnja se očituje i u još nekoliko stvari. Naprimjer, HAZU traži da nastavlja s tim svojim nacionalističkim divljenjem, traži da se Hrvatima u Srbiji priznaju ista prava kakva Srbi imaju u Hrvatskoj. Odnosno da se poštuje onaj ugovor iz 2005. kojim se jamče, naprimjer, mjesta u parlamentu kakva imaju Pupovac i ekipa koja je Srbija odlučila ne poštovati. Jednostavno, odlučili su da im to ne treba, a kod nas se to redovno poštuje. I sad, naravno, da je to mržnja. Mržnja je kad HAZU i Hrvati traže ista prava za Hrvate u Srbiji kako imaju Srbi u Hrvatskoj. Međutim, to nije sve. Ali to nije sve. HAZU poludio, HAZU jednostavno poludio, povampiren je i traže da Srbija ne svojata hrvatske književnike. Mislim, tu se vidi da su prešli svaku mjeru. HAZU traže da Srbija ne svojata hrvatske književnike, znanstvenike, pogotovo stariju književnost dubrovačkog područja. Pa normalno da su ovi sanu, da su se osjetili malo prozvani i povrijeđeni. I sad, Plenković inače dosta ovako oštar. Oštar je, zeznut je premijer. Nedavno je poručio Orbanu da neće proći to njegovo negiranje embarga na uvoz ruske nafte. Jednostavno ne može, rekao je ne može dalje i Orban je rekao dobro, nema problema, nećemo to više raditi, budemo završili s tim do kraja 2023. godine, još samo 2 godine i ok, jer mislim, Plenković mu je rekao da ne može, tako da ne može. Ne? I Plenković ne samo da je oštar, nego je sposoban. Dok je ovaj Orban izvukao tek nekakvih 750 miliona eura za obnovu svojih naftovoda, Plenković je izvukao čak 6. A 6 miliona nije malo. Dakle, bio je ovo naš Domagoj Pintarić u svom dnevnom osvrtu. Gospodin Pečarić, dakle, tu je još pitanje ratne odštete, kad je ono Vučić bio u Zagrebu, odjednom je Plenković onako hrabro izgovorio, zatražit ćemo, otvorit ćemo proces pregovora oko ratne odštete. Mislim, sve ovo o čemu smo sada pričali su zapravo svoje vrsne političke klevete koje očito imaju svrhu da drže onako, da Hrvati budu ono kuš, jel, da budu tiho i da puno ne brbljaju. Ko što je i naš kolega sad malo čas rekao, Kako izaći iz tog kompleksa? Šta mislite koliko je realno da evo, pod Plenkovićem mandatom se zaista dogodi nekakav zahtjev prema Srbiji? Evo sad rat u Ukrajini, vidimo da su već počeli pregovarati o tome na koji način će se naplatiti ratna odšteta od Rusije. Dakle, nije upitno hoće li se naplatiti ratna odšteta, nego kako, da li iz onih zamrznutih deviznih rezervi što imaju u stranim bankama. A Hrvatska, dakle, koliko je to bilo, neki 50 milijardi eura štete, do dan danas, evo, tu i tamo neka sramežljiva izjava. Da, što se Ukrajine tiče, ja još uvijek ne vjerujem tim zapadnim silama. Ali evo, bar se priča o tome. Oni se pričaju zato što je to njima u interesu, ali ja sam odmah na početku rekao da su oni izgubili u tom ratu ako Ukrajina ostane bez petlja svog teritorija. Da, dobro, ajmo mi što mislite? Što se tiče odštete, sve ove, što vi kažete, ove igre i priče, pomažu da se o odštetama što kasnije i da li se uopće doći na red da se o njima govori. Znači,
Znači, i te kako su oni povezani sa cijelom ovom igrom. I zato ta igra traje i dogod mi nasjedamo na njihove priče sami i ne postavljamo pitanje oštete, dotle će sve manje i manje šanse da toga dođe, ali kažem, sa ovom vlašću kakva je sada i kakve ćemo i u buduće vjerojatno imati, ne znam kad bi to moglo biti, ako se pokaže da Plenković doista nije biserski dečko, je li, da je onaj koga je zauvijek će obilježiti ona slika kad ga onaj tamo, da ne kažem šta radi sa nekom stražnicom i tako šta je bilo već, da on može bilo šta pokrenuti ako gazde ne pokrenu tu priču. Ja nisam siguran da gazde još uvijek su, kad je Hrvatska u pitanju, upravo zbog Jasenovca, recimo. Jedan primjer je Jasenovac, druga je Bosna i Hercegovina. U Jasenovcu sve ono što rade, oni sada doista vrše pritisak da se onaj srpska priča o 700.000, kojeg sam vam rekao da mi je američki iz američkog veleposlanstva već 2002. je govorio da je besmislena, ali tada je on inzistirao da mi prihvatimo ovu brojku 70 dnevno žrtva ubijenih u Jasenovcu. Tako da je, a danas je situacija nevjerojatno ista, imate film Dar od Jasenovca, koje su Srbi ko daju ogromna sredstva i nadaju se da će dobiti Oscara, pa bude popljuvan, ali zato film od Jani Budisavljević napravio u Hrvatskoj i to se ide u školama koja ima puno neistinitih podataka i o tome. Onda i tako je primio, isto je svi ti koji su tada, znači ono što je onaj moj američki diplomat meni govorio prije 20 godina, to se danas u stvarnosti tek ostvaruje u danas, ali uvijek, recimo sad kad je ovom američkom povjesničaru koje Srbi plaćaju, pa je dobijao nekakve odličja i u Njemačku, pa su mu sad u Njemačku oduzeli taj odličje koje su mu dali i napali ga zbog toga što zapravo propagira taj srpski mit zapravo o Jasenovcu i uopće o njihovoj povijesti. On isto je u toj istoj priči. Znači, on zastupa te njihove misle, oni se od njega odriču, ali u prilikom odricanja oni se pozivaju na direktora hrvatskog ovoga Jasenovca koji je propagirao onaj taj rezervni, da kažem, ali pravi stvarni interes Srba da proglase tih 70.000 dnevno ubijenih u Jasenovcu. Tako da, ista vam je priča sa ovim matematičkim dokazom, sa Goldmanom, ako sjećate, onaj australski novinar, istraživač zapravo. Oni istraživači, onda su zajednički. I Hrvatski taj naš centar u Jasenovcu i ovaj muzej u Srbiji plus ministarstvo u Srbiji su zajednički napali u Jasenovcu da se povuče sa interesanjem sa taj članak. Zajednički djeluju. Ono što finansira hrvatska vlast i što finansira srpska, kad je, a vi hoćete da naši pozovu i da razgovaraju s onima koji govori. Da, ajmo vidjeti. A da, za ovo, Dijanu se ide u školi, o Dijani Budisavljević. Ajmo vidjeti onda, u čemu je tajna tog hrvatskog mentaliteta da tako olako nasjeda na te političke trikove, političke zrende, kako se ono kaže, nogomet, evo jedan gledatelj nam je u jednom komentaru rekao možda onako na jedan zanimljiv način je opisao suštinu tog problema, kaže ovako: disciplinirani i poslušni Hrvati koje je odgojila Austro-Ugarska 1918. došli su u ruke Srbima, na čiji narativ do dana današnjeg nisu našli odgovor, jer odgovora zapravo nema. Od silnog, verbalnog i drugog nasilja kroz 100 godina potpuno su deformirane psihe Hrvati. Kaže, kao kad dijete raste u nasilju, pa se onda kad odraste i nađe u potencijalno nasilnim situacijama, bježi, počne se tresti, mucati, i Hrvati mucaju ne samo kad Srbi hraču na njih, nego valjda, to je završeno, valjda kad stalno su u tim, u svakodnevnim situacijama. Dakle, jesu li Hrvati zapravo u tih nekakvih 100 godina življenja u zajedničkoj državi doživjele nekakva, u stvari nešto malo manje, doživjela neka teška kolektivna psihička, mentalna oštećenja, frustracije, jer su dakle izišli iz onog jednog ambijenta Austro-Ugarske gdje su stvari funkcionirale na jedan način i ušli su u ovakav jedan
pomalo za njih divlji sustav u kojem se očito nisu znali snaći. Ja ono, već sam rekao da ja mislim da je to mnogo dulji taj problem, da neimanja svoje države je mnogo dulje traje, da je, tako da to je odavno. To je previše veliko razdoblje bez države koji smo bili i tako da i mi nemamo taj osjećaj za državu. Postojali su narodi koji su bili dobri sluge, a kad su dobili, trebali biti gospodari, onda su nestali. Mislim, problem je, Šegedin je to definirao na doista lijep način, on bio je isto akademik, veliki hrvatski pjesnik, on je rekao da je bio zapravo šokiran sa spoznajom koliko puno ima među nama, znači među Hrvatima, ljudi koji tako strasno mrze svoj narod. To je ta posljedica, to nemaš dugogodišnju neimanje države je napravila neki, to genetski valja uđu u nama, mada ima podjela dosta, mi južnjaci smo malo valja, nego na sjeveru ovih ima više. Kažete, da strasno mrze svoj narod neki Hrvati. Strašno. Zbog jer, čega? Što je to? Što ih potiče na tu emociju? Ja mislim da je to, da je ovako, to je moje mišljenje. Da je Bog pravedan. Pa, mi smo ko narod, stvarno u ratu se uvijek su pokazali da smo izuzetno hrabri. I sad bi bilo zaočekivati da takav narod koji je hrabar, da bude sve veći, jači i moćniji. Jeli? A onda nam je dao tu drugu osobinu, da smo takvi kako jesmi, kako je se ovaj opisao, tako da se skompenzira ta naša snaga. Kod Srba je obrnuto. Oni su u ratu kukavice pobjegnu, znao se ja kad sam pred Oluje, sam bio u Australiji, sam bio tada gost na jednom sveučilištu i bio sam kod jednoj obitelji, kad sam ja njima rekao da će, kad hrvatska vojska krene, da će za 7 dana biti gotovo, oni su me gledali blijedo kao Oluje. Ja kažem, ja znam hrvatsku srpsku povijest, znam da će, da šta će biti sa ti radim. Znate šta se dogodilo? Sutradan je krenulo Oluje i trajalo je 7 dana. Da. Je li onda i to uzrok tog jednog beskonačno defanzivnog garda hrvatskih političara kada su, evo, u pitanju, odnosi s našim susjedima, ne samo tu, dakle, ovo, istog Srbija i tako, nego isto i evo, prema Mađarima, ne, evo sad imamo tu situaciju oko embarga na uvoz ruske nafte, 2 godine će dalje Mađari to moći kupovati, mi imamo zajedničku kompaniju s njima, zašto ne bi onda dio te nafte došao i u Hrvatsku temeljem toga ako imamo zajedničko suvlasništvo. Mađari su sada čak ukinuli da Hrvati smiju, odnosno ne smiju kupovati sa svojim vozilima to jeftinije gorivo, otići preko granicu Mađarsku i vratiti se s punim tankom. Dakle, ono sa svih strana, od strane Plenkovića ni glasa čuti. Ne? Dakle, Plenković će tu pokazati nekakvu kooperativnost prema tim briselskim inicijativama, Orban će reći, evo, što se nas tiče, ne može, i sada Orban će dobiti za obnovu tih rafinerija oko 750 milijuna eura, koje možda mu na kraju neće ni trebati, a Plenković se već tu izlicitirao na 6 milijuna eura da mu je dovoljno za dizanje kapaciteta JANAF-a kako bi mogla veća količina nafte za 2 godine ako dođe do toga sa terminala ukapljenog plina dolaziti put Mađarske. Dakle, otkud takva jedna defanziva i nespremnost da malo jasnije i glasnije zatraži nešto za hrvatske interese? A ko je malo prije govorio o sluganstvu ovih današnjih hrvatskih vlasti? Vi ili ja? No i vi i ja mislim. Prvo to, ja mislim da smo već odgovorili na to pitanje. Mislim, dok god imate vlast, dok god narod brani, bira ljude koji će biti poslušnici, kojima nije u interesu hrvatski narod. Ajmo dalje, ajmo pogledati prema Austriji. Ne? Dakle, Austrija nam je bezobrazno zabranila komemoriranje na Blajburškom polju. Ne? Mislim, to je jedna, i kakva je reakcija bila strane hrvatskih vlasti? Ne? Je li se recimo dogodilo nešto da se, što bi bilo adekvatno recipročno, da šta ja znam, evo, Austrijske firme posluju tu u Hrvatskoj, ne? Pa dogodilo se logično. Pa da, jel bi trebalo reći, evo, pogledajte, te austrijske firme, dakle, možemo li mi nekakvim solidarnim, šta ja znam, nekupovanjem u tim firmama napraviti neki pritisak na Austriju, ne? Ja mislim, demokratska metoda. Ja mislim da kad su vlasti sluganske, kako jesu u Hrvatskoj, oni su sretni da neko drugi rade nešto što bi inače oni morali raditi da bi zadovoljili gazde u svijetu.
I zašto bi oni reagirali protiv nekoga koji radi ono što bi on, inače oni radili? Brnabička, predsjednica vlade Srbije... Sam malo zbunio. Ne, predsjednica vlade Srbije neki dan kaže da je Hrvatska etnički najčišćija država, ne? I sad odgovor predsjednika Plenkovića je bio, to nije istina, mi imamo manjine, osam zajednica, to je bilo toliko ono, prvo, dakle, otprilike ima isti broj nacionalnih manjina koji u Srbiji, u Hrvatskoj, dakle, potpuno smo ismi po tom stupnju čistoće ili nečistoće, kako god to nazvali, ali njegov odgovor da ne zna ono, ili recimo sad ova optužnica protiv pilota hrvatskih, ne, pa što, zašto mi ne odgovori, pa ako ste takvi, ako se toliko brinete za pravdu, zašto ne podignete optužnicu protiv pilota NATO pakta koji su vas bombardirali, ne, dakle, oni po istoj logici bi onda trebali američke pilote ili... A to nije samo Plenković. Znači, prije 10 i nešto godina ja sam bio, znači, jedan od onih glavnih koji je pisao pismo Hrvatskom saboru o tim, o ovome, takvim slučajima da oni sude. Nije prvi put da sude. Oni su optuživali i Bosanac, doktori su Bosanac tužbu imali. Marića su sudili i držali u zatvoru. Pisali smo i za to i knjige smo napisali. Ja sam pisao i predgovore Pavkovićevo knjizi za ovo to. To se i prije dešavalo od hrvatske vlasti. To, tako da su one sve od 2000. na ovamo. Ja sam jednom to rekao, znate kako sam ja to definirao njima, to nije bilo prijatno. Pred izbore sam rekao, kad gazda mijenja slugu, uvijek nađe boljeg slugu. Prema tome, samo je pitanje... Mislim da stalno dolazi još lošije, za Hrvatsku još lošije, ako je bolje sluga, ne? Ista situacija u odnosu sa muslimanima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mislim, evo, sad tu nam Hrvatima se uskraćuju postepeno sve moguće kombine. Šta su im tamo za dom naroda napravili razne političke akrobacije, samo kako Hrvati ne bi mogli ostvarivati prava, znači da za svoje neke interese imaju ljude s kojima mogu nešto onda u državnim tijelima izglasati. Da ne pričamo samo pitanje člana predsjedništva kojeg biraju muslimani, Komšića, jel i tako dalje. Dakle, evo, mogli bi slično i za Italiju vidjeti da možda je tu sad nekako najmirnija situacija, ali to je pitanje dokad će i što će biti. Kako će se to promijeniti? Može li, kada će se to promijeniti? Na koji način? Vidite li tu neko svjetlo na kraju tog tunela? Ne? Pa, ja nisam siguran da ću ja to doživjeti, ali se nadam da hoće. Mora, čak i danas se vidi da ima više bunta, više se pojavljaju više mogućnosti da se to da ide, a to će ići sporo. Teško je u situacijama kad ti nemaš puno medija, da su se oni kupili, oni su prodali Srbima sve medije. Pa neće Srbi, vlasnici medija, sprovoditi hrvatsku politiku i Hrvate učiti da budu Hrvati. Hoće ih i dalje napraviti Srbe kao što su uvijek htjeli od njih. Ali to će im i dalje biti težnja koju su raditi, a hrvatski političari tome služe. Pa oni, zato je, kad govorimo ovaj dokument, kad oni govore o sve ovo što govore kad je u pitanju Srbija i Bosna i Hercegovina, pa oni se nisu usuđivali reći da je bila agresija na Hrvatsku. Ja uvijek govorim da se radi o nacifašističkoj agresiji ili fašističkoj agresiji. Ja sam knjigu napisao u kojem je naslovu da je živjela nam antifašistička, to je braniteljska Hrvatska. To mi je najzanimljivije čuti kad je ono godišnjica obljetnice pada Vukovara i onda kada se izvještava o tome kako je Hrvatska se branila i dakle cijelo vrijeme se govori kako su Hrvatsku napali agresori. Ne? Dakle, ni jednom trenutku se neće reći da tko su oni imenom, dakle, odakle došli i tako dalje. Meni je bila zanimljiva, najdraža mi je priča o dvije kolone u Vukovaru. Sjećate se ono kad su išli dvije, kad je išla vlasti. I sad su se ovi trebali priključiti koloni na vlasti koji su tada bila lijeva opcija na vlasti. Mislim da je bio ja gledam na televiziji, nisam bio tada u Vukovaru, gledam na televiziji i sad oni hoće ući, a jedan redar koji stoji tamo njima kaže, molim vas, sačekajte da prođu Hrvati. Recite, to vam je slika hrvatske vlasti. Recite, odnos Milanović-Plenković, tu vidimo dakle žestoke polemike u povremenim svojim istupima. Milanović onako nastupa dosta
onako sa nekih pozicije državnički hrvatski nacionalni interes, opet onda nakon toga ispali nešto što gdje potpuno okrene drugu ploču. E sad, događa li se neka promjena kod Milanovića ili po onaj Vuk dlaku mijenja čud nikad, je to tek jedna marketinška igra, neki kažu da se on priprema neke političke koalicije za izbore, za sljedeće parlamentarne izbore i da tu sad samo malo konstruira svoj nekakav imidž kako bi u nekom zagovoru mogao dati snagu toj koaliciji, toj političkoj opciji na koju on očito tipuje, daje nekakvu promociju toj ekipi koja bi onda trebala od ovako HDZ-a preuzeti Hrvatsku i slutim odvesti je u još lošijem pravcu. Pa teško je pogoditi šta se tu događa. Ja bi čak bio sklon vjerovan da se njih dvojica dogovaraju. Jer mislim da je samo loš izbor kad su se dogovorili ko će preuzeti HDZ, a ko će SDP. Možda bi bilo bolje da je Milanović uzeo HDZ, da bude predsjednik HDZ-a, a ova SDP, a to bi onda bi možda bilo... Da, dobro, to je ovako malo, ali... Jer oboji se idu i dolazi iz istog miljeja, odrasli su od istog. Sve, odgojeni su na isti način, bili su u ministarstvu vanjskih poslova, puleni istih ljudi u ministarstvu, znamo da sve što je bilo na vlasti u Hrvatski iz toga ministarstva je bilo tako kako jesu i oni. Prema tome, Milanović je u boljoj poziciji jer on može nastupati hrvatski i onda mu to svi uzimao. Kad nastupa, svi smo sretni, vidio ono što kaže Pešorda, mislim doktor Pešorda je rekao da kaže ne vjerujem mu, ali mi ga je drago kad to govori, slušati. a ovaj je, on mora od HDZ-a napraviti i napravio je lijevu stranku. I on to izvrsno radi, majstorski to radi, to nije više hrvatska stranka. Prema tome, on je nažalost i u toj stranci još ima hrvatski orijentirani ljudi koji nisu svjesni ili im je povjerovati, oni vjeruju da je to Tuđmanova stranka, to je daleko Tuđmana ko... On ranije kad ste napravili usporedbu sadašnje situacije u Hrvatskoj sa onom biblijskom slikom židovskog naroda u pustinji, 40 godina, pa bi sad možda mogli to računati koliko još treba vremena. Ako je tome doista tako, pa ako sad već ulazimo u taj jedan teološki kontekst, pa ako tu sad onda, jer i u toj pustinji se pojavljuju te razne duhovne osobe koje tamo upravljaju na ovakav ili onakav način sa slijedom događaja, što mislite, a i kad pogledamo kroz povijest Hrvatsku, redovito kada su se događale neke velike društvene i političke promjene, tome je prethodila nekakva duhovna priprema. Znači, uvijek je crkva tu imala nekakvu aktivniju ulogu i znala je svojim poslanjem, svojim djelovanjem nekako podignuti moral kod ljudi i usmjeriti ih da trenutak početka tih promjena dočekaju onako... kako bih rekao, nabrijani, spremni, uzbuđeni, pripremljeni, ne. Ali danas kad vidimo crkva u Hrvatskoj, mi djeluje dosta nekako pasivna, kao da nema odgovore na cijeli niz izazova pred kojima se hrvatski narod nalazi. Što mislite, dakle, ta važna povijesna politička uloga i odgovornost crkve u Hrvatskoj, na kojoj je ona trenutno razini? Kad gledate općenito šta je crkva, crkva su i vjernici, ne samo. Meni je karakteristična slika bila kad je bila ona okrugla godišnjica našega blaženog Stepinca, kad je bila misa u katedrali, kad su bili svi biskupi, pjesak je bio, kad su spominjani svi biskupi, sjećate se ko je dobio najveći pljesak? Nisam gledao. To vam je bilo nevjerojatno, znači oni svi su dobili jednako, svima se pljeskalo, ali prvo je Pozaić dobio duplo više nego drugi, biskup Pozaić, a kad je došao na red, onda poslije kad je bio biskup Košić, to nije prestajalo. Taj pljesak je trajao i trajao. Crkva u Hrvata je svom vrhu pokazala kakva treba biti. Ja mislite da je Košić od toga imao koristi?
Mislim, vjerojatno se morao sakriti u mišiju rupu od ovih ostalih kad su oni vidjeli da, da narod i crkva prepoznaje da je on hrvatski. Dobro, ali dok ne krene od vrha, znate, ipak ti pastiri moraju nekako stado usmjeriti. Ali zaboravite, ja opet se ponavljam, ja sam rekao, onih 40 godina su vezani sa pustinjom, znači izolirani od utjecaja, a mi živimo ovih skoro 40, nije to, a 30 koliko godina, ali sa svim mogućim negativnim utjecajima sa svih strana. Sa novcem koji se finansira u Hrvatskoj protiv nas, sa medijima koji su kupljeni, koji su protiv nas, sve na kraju i sa političarima koji su ti na vlasti, koji rade i gledaju koji su interese drugih, a ne koji su interese Hrvatskoj narodu. Pa dobro, ali ako je tu... I zato je vrijednost ovog dokumenta. Sad imamo jedan dokument gdje je HAZU, koja je ustanova koja su... Mene uvijek bilo smiješno, znači imamo HAZU koja sad s ovim dokumentom je prvi put se stavila ispred crkve. Što je nevjerojatno. Uoči veliki politički promjena u Hrvatskoj 90-ih, crkva je krenula sa, kako bih rekao, tom pripremom terena, bar jedno 10 godina ranije. Mislim da je sve počelo 79. godine kad bio onaj veliki skup u Mariji Bistrici. To je prvi put, udba se tada uznemirila, 100.000 Hrvata na jednom mjestu i to je bilo šokantno, iako se ništa tamo spektakularno. Ali to je bila neka inicijacija. Ne? Nakon toga kreću te one razne studentske organizacije, skaci i tako dalje, gdje pojedini karizmatični svećenici polagano sa mladim ljudima rade, usmjeravaju, podižu ih u tim nekim temeljnim moralima. Dakle, nije bilo potrebno upućivati jasne političke poruke, nego jasne poruke koje osnažuju ljudski moral, onu osnovu hrvatskog mentaliteta, identiteta zapravo. Ne? E sad, da bi se to dogodilo, znači ako smo sad u 30. godini pustinja, znači za 10 godina bi se mogao očekivati izlazak, znači sad bi već negdje to trebalo početi pripremati malo, znate, ne, trebali bi neke, neke aktivnosti u tom pravcu se događati, a nekako, možda mi je promaklo, ali ne uočavam da u crkvi... Zato vam govorim o tome, znači činjenici o pustinji, vam govorim i o teti. Mi živimo pritisnuti sa svih, mi nismo sami sa sobom da bi se mogli pročistiti sami. Jer imamo stalno taj, i taj pritisak. I taj, ta priča sa biskupom Košićem, kad je cijela crkva pokazala svim njima koliko su oni za to što, o čemu vi govorite, da crkva Hrvatska, da to mora biti crkva u Hrvata, doista, i da se mora tako ponašati, poslije toga što se dogodilo? Ništa. Ništa nije. Zato, šta se dogodilo? Dogodilo se, možda prije toga se dogodilo, da vi imaš istu promjenu na čelu crkve. Sve što smo radili, bilo je vrijeme kad smo imali papu Poljaka, velikog Vojtilu smo imali, koji govori da smo mi narod nade. A sad imaš na čelu Hrvatske, odnosno Katoličke crkve u Rimu, imaš čovjeka koji veliča ovoga sudionika u genocidu nad Hrvatima na čelu tadašnje Srpske pravoslavne crkve. I on govori da je to veliki čovjek. Ali i Hrvatska biskupska... Nije odvojena. Problem je sa Katoličkom crkvom i u tome da oni imaju, ispred sebe imaju Rim i imaju interes Hrvatskom. Dva interesa koje moraju voditi. I sad imaš situaciju kad imaš različite interese Rima, znači na čelu, i naroda koji ima. I sada se imaš dvojbu kako će se oni koji su na čelu te crkve opredijeliti. Crkva u Hrvata će, većina njih će biti svećenika. Koliko ste divni govora slušali od svećenika koji skoče i govore fenomenalno, sjajno, vidiš, izuzetni ljudi, izuzetni Hrvati, ponosiš se sa njima. Ali oni ne isplivaju na vrh. Njima je valjda biskup Košić eksces, da jedan tako veliki hrvatski, jedan drugi biskup za mene rekao, on je hrvatski biskup. U Hrvatskoj je došlo 15, možda 20.000 izbjeglica iz Ukrajine. Ovo će biti loše za biskupa Košića, što sam rekao. Neće. Pa mislim, što znači loše? Pa ne, ovi drugi ga neće voljeti zbog toga. I ako ga neće voljeti, što? Pa dobro. Pa je li njegovo poslanje da ga voli drugi biskupi? Njegovo poslanje je da se obnovi Banovina.
Pa mislim, ako svi su biskupi nasljednici apostola, činju, pa ne? Da, da, dobro. Znači, svi u Hrvatskoj slave Stepinca, niko ne želi podijeliti njegovu sudbinu. Ne znači da on ne nosi svoj križ. Da, no dobro. Svaka čast Košiću, znam ga, čovjek se bori, ali mislim, pa u tome je poanta cijele te priče, treba se boriti, pa mislim. Evo, mi moramo, doći u situaciju da imamo prvo crkvu koja te podržava u Rimu, da imaš, da takva crkva ti prepozna što je interes hrvatskog naroda, da mu bude stalo, čini se da je to narod nade, da je francuski biskup je svojevremeno rekao da je Europa ovisi o Hrvatima, jer mi moramo biti svjetionik, jer to kršćanstvo, katoličanstvo se gubi u Europi. Uostalom vidite šta se dešava sa Ustavom, svugdje se izbacuje kršćanstvo, svugdje to je suprotno toga, a oni su vidjeli u ono vrijeme da su baš Hrvati ti koji su predvodnici u tome u Evropskom. Ali tu su onda biskupi na potezu da jasno govore o hrvatskim interesima, bez obzira je li to pitanje Stepinca ili nešto drugo. Evo sad, nedavno je Hrvatska biskupska konferencija odlučila da duhovnu skrb za ukrajinske izbjeglice u Hrvatskoj preuzme Srpska pravoslavna crkva. Ne? Sad, s obzirom na sva povijesna iskustva koje imamo sa SPC-om, kada su se, ne znam, posrbljavali, na primjer, Grci, Cincari, Vlasi, Rumunji i tako dalje, pretvarali u Srbe, zbog čega taj visoki kler Hrvatske katoličke crkve, pa evo, neka možda u jednom dijelu i Srpska pravoslavna crkva, ali zašto nisu pokušali se obratiti onim pravoslavnim crkvama koje bi ipak unutar nekakve duhovne potpore za te ljude istovremeno u tim ljudima i gradili nekakvo poštivanje i ljubav prema zemlji u kojoj su našli utočište. Evo, zašto Hrvatska biskupska konferencija nije tu pokušala potražiti još neke alternative oko rješenja pitanja duhovne skrbi za... Znači, u tome se radi, ne? Ja, naravno, pa zato što je upravo onakva o kojoj smo malo prije govorili, jel? Zato što, znači, ide, sluša više Rim, kakav je otamo, kakve dobijaju, kakvi su zahtjevi onoga koji danas vodi politiku. Ja mislim da čak i svi oni u Rimu koji su bili postavljeni svoje vremeno od Vojtile, da su izgubili svoje pozicije, utjecaj i tako dalje. Tako da je, ja sam zato ponosan na ovaj dokument, posebno u ovom dijelu koji o Srpskoj pravoslavnoj crkvi govori ono što jeste, za razliku od ovog slučaja koji ste vi naveli, jer uvijek to sad sam je, kad bi neki raniji predsjednici meni govorili kako je, uvijek bi se hvalio da smo mi kao akademija odmah iza katoličke crkve ili smo uz njih jednaki koji se borimo za hrvatske nacionalne interese, meni je bilo smiješno. Jer kad se sjetite Kuharića koji je svetac bio za nas, koji se borio za hrvatske interese, koji je govorio šta sve nije govorio, ali između ostalog je upozoravao hrvatske političare kad govore sa ovim moćnicima u svijetu da uvijek govore sa pozicija principa. Sa pozicija principa, jer kad si ti govoriš sa pozicija principa, onda si veliki među velikima. A ovi naši principi ne smiju ni spomenuti, ni pomisliti na ne p od principa. Da. Mislite li da je onda katolička crkva, zahvaljujući sadašnjem vodstvu koje se nalazi na čelu crkvene hijerarhije, zapravo u nekakvoj krizi identiteta? Jer kad pogledamo, dakle, ovo što ste naveli sa te neke slučajeve aktualnog pape Franje koji onako se ne snalazi baš najbolje u tim nekim našim dvojbama i donosi odluke koje baš ne idu u korist, ne interesa hrvatskog naroda, nego u korist istine. A to bi trebalo biti njegovo poslanje da traži istinu. Ne? Nedavno je bila jedna polemika između biskupa Perića i nadbiskupa Uzinića oko onog slučaja fetocida i tako dalje. I sad je tu nadbiskup Uzinić, komentirajući argumente koje dolaze za i protiv tog čina, rekao: ne znam što bih rekao. Ne? I tu mu je Perić odgovorio: kako možeš reći ne znam što bih rekao, crkva mora znati što bi rekao. Ne? Dakle, nema opcija A, B i C, nego ili je istina ili nije istina. Ne? Dakle, je li zapravo u tom odgovoru nadbiskupa Uzinića, ne znam što bi rekao, u tom jednom relativiziranju istine, zapravo odgovor
na pitanje o kakvoj se krizi radi u katoličkoj crkvi danas? Mislim, dobro imati biskupa Uzdića, jer upravo možemo vidjeti da postoji živi čovjek koji personificira ovu drugu priču o kojoj mi ne očekujemo da bi to crkva takva bila, ali koja počinje dominirati u crkvi i koja je jednostavno nametnuta iz Rima i koji se tako, on je odmah i napredao. On je dosta mlad, kasnije nije on tako biskup odavno, postao dubrovački biskup i onda je sad već je nadbiskup ili vrlo brzo. A ja sam odmah na početku shvatio da nešto nije u redu sa njim, još u slučaju kad je bio Tomčeva knjiga. Tomacka je protiv Josipovića. Josipović je bio predsjednik koji je napisao knjigu u kojem se nije govorio je loše o Josipoviću i onda je bila velika promocija na Kaptolu te knjige i jedan od promotora je bio biskup Košić koji je izvrsno govorio sve lijepo i to je bila sjajna promocija, bio sam tamo nazočan, vjerojatno i vi. Onda poslije toga je tražio Tomac da mu se dozvoli da u crkvenim prostorijama u Dubrovniku predstavlja knjigu. Uzinić mu to nije dao. I onda sam ja rekao, pa čovječe, on hoće zapravo reći da je on, da biskup Košić nije pravi biskup, jer on je tamo sudjelovao, ali zato ja pokazujem koliko sam ja pravi i dobar, ili da ne kažem poslušan onima koji vladaju svijetom, pa mi neću dati. Je li taj njegov Uzinićev odgovor, ne znam što bih rekao, zapravo jedna formula koju ako se koristi, onda se napreduje u crkvenoj hijerarhiji? Tim pokazuješ kao što smo govorili o povjesničama, ja sam se rugao malo prije kad sam govorio, oni su svjesni da kakve gluposti pričaju, ali ih pričaju i zato su dobro plaćeni. On je isto svjestan, možda i stvarno čovjek vjeruje. Ja više volim ovu drugu opciju, jer ova druga opcija ipak govori da je čovjek inteligentan, samo mu je važnija korist nego da bude pošten. U redu. Ima takvih ljudi, vjerojatno ih ima više nego ovih drugih, ne znam ili je 50-50, nije važno, ali je tako, ali inteligentan. I onda ja ipak govorim, smatram da je inteligentan i da on iskoristio ljublja to radi, a možda on stvarno nije dovoljno inteligentan, pa možeš napredovati i kad nisi inteligentan i radiš tako da oni misle da si inteligentan, ali si pametan pa hoćeš njih slušati. Ko to može znati? To onaj gore može znati i on to najbolje zna, a trebao bi preko pape da sa tim, ali inače kad se vratimo na poziciju pape, ja se ne slažem sa onim što ste vi rekli oko pape, zato što je papa ima dvije uloge. Ima, znači on je na čelu crkve, katoličke crkve, ali je i predsjednik, on je i šef države Vatikana. A ne mislim da šefovi države i oni koji su na čelu crkava imaju interese i da se trebaju na isti način odnositi prema nekim svetovnim, pogotovo pitanjima. Pa dobro, treba vidjeti šta prevladava onda, da li mu je važnije biti šef crkve ili šef države. To će oni sami zaključiti kakav je njihov interes, pa će sljedeći put birati drugačijeg čovjeka. To je jedino što ti ostaje, ali on dok je na čelu, mada se već dogodilo da umirove onoga koji im se ne sviđa. No dobro, evo za kraj, gospodine Pečariću, s obzirom, evo sad, ako hoćete se na to nadovezati, na te biblijske slike ili nešto drugo, što mislite, kako će se stvari razvijati ovdje u Hrvatskoj sljedećih nekoliko godina? Što nas čeka? Kako vidite našu bližu budućnost? Teško je tu bližu budućnost predvidjeti. U svakom slučaju će biti zanimljivo. Ja bih ipak se vratio na ono što smo počeli, da će nam to pokazati zapravo ta priča oko Jasenovca. Kako će se razvijati, kako će se hrvatski političari postaviti, ko će se kako postaviti, da li će doći do... Jer ja sam uvijek govorio da imate tri teme koje uvijek možete vidjeti da li hrvatski političari služe, gazdama ili ne služe. To su vam Stepinac, Jasenovac i Za dom spremni. Za dom spremni mi je najvažnija i ključna i to se tu, nažalost, ne spominje u ovom dokumentu, jer to je naziv koji se pokazuje, koji se može vezati za Hrvatski domovinski rat.
I sad ti se dokazuješ svjetskim moćnicima što njih najviše boli. Oni su izgubili, Tuđman ih je pobijedio u domovinskim ratom i sad se treba svetiti Tuđmanu napadajući domovinski rat. A jedino te tri točke, ono što je izravno vezano sa domovinskim ratom je za dom spremni, jer to nisu samo HOS-ovci koristili, to je ono istina u amblemu HOS-a, ali su ga sve, imate koliko snimaka svih branitelja. Jeste slušali Mišu Kovača kad piješe o Šibeničkoj bojnika, pjeva isto za dom spremni, Šibenčani. Znate li za tu pjesmu? Dobro, ne znam. Ali... imate toga koliko hoćete. To je nešto što je vezano za domovinski, bitno je vezano za domovinski rat. I dok napadaju i tvrde da su to ustaše, oni zapravo onu tezu koju nisu samo ustaše, nego su sa zapada, su nas to ih učili. Vjerojatno su, a to je njima odgovaralo i jedni i drugi su htjeli dokazati da su hrvatski branitelji ustaše, da je država Tuđmanova ustaška država i to je svo vrijeme bilo i to se dan danas i tako hrvatski govori. A Jasenovac je tu vrlo ključan i zato sam na početku kad sam rekao, pogledajte kako oni danas, ono što sam stalno pominjem ovoga koji je sa mnom prije 20 godina razgovarao iz američkog veleposlanstva, a uzmite danas tu situaciju što se dešava. Prvo film. Srbi naprave za Oskara film koji je onaj, koji je taj tip od tim 700.000 žrtava, propadne. Napadnu ga i popljuju, ali zato Hrvati snime film sa puno laži koji je sličan ovoj temi 80.000. Imate ovoga, njemačke sam spomenuo, imate jednog američki, mislim da je američki povjesničar koji je jako Goefil, znate, nisam siguran prezime, koji jako puno dobio i finansiran i on isto zastupa sve te teze koje Srbi ove veće brojke i tako dalje. On je dobio nagrade, čak i neki neodlični u Njemačkoj dobio. Sad su otkrili da su to sve laži u Njemačkoj, isto idu, napadaju i isto ga oduzimaju mu odliče koje su mu dali i tako dalje, ali... U obrazloženju upozoravaju kako se treba ugledati na direktora ovoga u Jasenovcu koji promiče ovu tezu od 70 žrtava dnevno ubijenih. A dobro, u kontekstu ovog... I sad ćemo vidjeti kako se hrvatska vlast, tako hrvatska vlast se tu odbije i suprotstavi se tome. A to je mogla, ja sam im već napisao i knjige i pitao sam ih kad je bio izbor da pokažu tada kad je bilo izbor novog ravnatelja, to nije ni godinu dana prošlo, ili Vukića. Dobro, što mislite, s obzirom na ovo zadnje pitanje, možda je tu još jedan čimbenik koji nismo uopće spominjali, nalazi li se svijet sad pred nekakvim izazovom nečeg velikog, neki veliki promjena, može čak i kataklizmički, s obzirom na ovaj sukob u Ukrajini, sukob Rusije i Ukrajine. Jer oni su tu podijelili djelomično slični princip, jer narativ ruske službene politike o tome, uglavnom kako je u Ukrajini na vlasti nekakva nacistička kao što smo i ustaši. Da, otprilike slična je tu. Ista je priča, sve je ista priča i samo je ovdje zanimljive zato što kad se oni govore o Ukrajini, a Ukrajina je prozapadna, znači to se nosi i na NATO. I zato sam ja u startu odmah rekao da je to pokazuje, samo se preslikava, samo što mislim nije Hrvatska, ta nacistička ili fašistička ili ustaška država, nego su to NATO i zapadne sile. I zato je u toj situaciji, sad je pitanje da li će oni biti gubitnici ili neće. Što se tiče evropskih zemalja, ja se to bojim. Svojevremeno je, ja mislim, kad je pred Oluju, nama je u Oluji pomogla Amerika, nije Europa. Europa nas je zbog Oluje stavila na stup srama. Sudili su hrvatskim generalima što su oslobađali okupirane područja svoje države. Sudili su im na sudu. A Amerikanci su tada pred Oluju, kad su vidjeli da oni hoće da zapadne, ove evropske zemlje žele da Srbi, da proglase Srbe u ratu tako što će poslije Srebrenice biti genocid u Bihaću. Oni su udjelili taj genocid. To su evropske zemlje. Mi smo u toj Evropskoj uniji, takvoj Evropskoj uniji, sa takvim zemljama, koji su nam, kad sam spomenuo Bosnu i Hercegovini, isto možda i sad i Amerika, ne znam ko je, u pitanju, ali u Bosni i Hercegovini oni vide šta rade Hrvatima u Bosni i Hercegovini, ali dalje guraju to.
Oni su, da su htjeli to riješiti, čak ja slušao sam jednom, već sam zaboravio jednoga našeg mladog političara iz Bosne i Hercegovine koji kaže da nisu Bošnjaci to, koji su to pokrenuli. Oni su to dobili od Zapada, od hrvatske tadašnje vlasti i onda sada se drže toga što su dobili, neće pustiti to što su dobili. Dobro, mi sam mi odgovorili, šta biste, nalazili se svijet pred nekim novim velikim globalnim izazovima? Ja mogu biti vjernik, ali ja mogu samo se nadati da to neće biti. Sukob je veliki. Ako ćemo preslikati hrvatsku situaciju sa onom tamo, to je odnos je 10:1, jeli, veličine naoružanje. Sad kad ovi budu davali sve više i više jače naoružanje, da su prije to davali, jer ja sam odmah sam pisao, na početku sam govorio da je problem oružje. Da li će dati, koliko će oružja dati Ukrajincima da bi se mogli raditi. Jer mi isto, mi smo morali otimati oružje, morali smo ga kupovati pod bilo kakvim cijenama, na razne načine. Ljude su proganjali ako su kupovali, ako bi ih ulovili. Sa šta je bilo, kako su se mine, i to je bilo. A sad oni imaju oružje koje mogu dati. Da su ga dali na početku, delokumentno, da su oni od početka mogli gađati brodove tamo, već bi ovo žito išli. Vi imate situaciju da oni prijete Rusiji sa gladomorom. Znate šta je gladomor? Ja znam. He, a to znači Rusi su to već napravili, samo sa Ukrajincima. Stalin je pobio 6 do 7 milijuna Ukrajinaca je pobio, ljudi su umirali od gladi. 7 milijuna ljudi. A govori se o židovskim žrtvama, a ukrajinske se ne spominje uopće. Jer je Stalin radio, jer je saveznik to radio. Ne znam da li uopće priznaju da je to genocid. Da. Dobro, gospodin Pečarić, tu ćemo onda završiti naš razgovor. Hvala vam lijepo na gostovanju i na ovim zanimljivim objašnjenjima te još uvijek pomalo tajanstvene situacije koja se dogodila u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti. Ja ne bih rekao o objašnjenjima, ja još jednom pozdravljam sve vaše slušatelje, gledatelje, ali ja bih rekao, to je samo moje mišljenje. Da, naravno. Evo, toliko za sada, dragi prijatelji, dakle, kliknite like ako vam nije teško i svakako zaplješćite našoj Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti, jer se ipak, čini se, nadajmo se, počela buditi. Vidimo se ponovo za 48 sati.